Rađa Dubić sa svojim bikom i bikovima. Ona traži vrat. I kaže, znao mi je što malo. Čitam ti misli. Pozdrav Jura Dubića, publiko, to je državi gospodine koji dugo godina u ovome sportu i koji je kupio mladu kobru, nije šalio ni pare, ni jare, od gospodina Mate Radanovića iz Kladnica. Republika Hrvatska, Kaštel, Bože Kike, gotovo je.